Mudrac i učenik sjedli na klupi pored jedne birtije gdje se vidio natpis ko se vinom tješi, taj od života bježi. Učenik ga pogleda i upita, jel, kaže učitelju, zašto ljudi govore da vino uništava čovjeka? To je samo piće. Mudrac se nasmiješi, pogleda ga i reče, ako piješ vino, ono ti uzme prvo tvoju riječ, zatim ti uzme snagu i na kraju ti uzme i dušu. Učenik ga onako pogleda, zašto, kaže, baš tim redom? Mudrac mu odgovori, jer kad izgubiš riječ, ljudi ti više ne vjeruju. Kad izgubiš snagu, nisi koristan ni sebi, ni drugima. A kad izgubiš dušu, više nemaš šta da izgubiš. To je to, narod. Najopasnije poroke ne vidiš odmah. One ti život kradu tiho, korak po korak. Ko vlada nad čašom, ne vlada nad sobom. Najteži porazi nisu na bojnom polju, već u srcu koje polako predaje svoje bitke poroku. To je to.